Poštovani gledatelji, dobra večer. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Poteštat. Današnja tema razgovora – kvaliteta i uvjeti života u gradu Imotskom. Ali isto tako donosimo pregled projekata koji su u tijeku. Gostuje gradonačelnik grada Imotskog, gospodin Ivan Budalić. Pa dobra večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, naravno, za sam početak i uvod našeg današnjeg razgovora, strateški projekti. Projekti koji mijenjaju lice grada Imotskog i zapravo cjelokupne Imotske krajine. Započet ćemo naš razgovor s vrijednim projektom. To smo nekako i u našoj pripremi istaknuli, vrijedi započeti s aglomeracijom. Aglomeracija i samo financijsko opterećenje i što zapravo ona donosi, što to mijenja na području grada Imotskog. Kao što ste sami rekli, aglomeracija je samo jedan od niza projekata koje provodimo na području grada Imotskog. To je projekt koji obuhvaća područje grada Imotskog i susjedne općine Proložac. Tim projektom ćemo osigurati kvalitetniju vodoopskrbu i kanalizacijski sustav kroz izgradnju i cjevovoda i upova, uređaja za pročišćavanje otpadnih voda. Isto tako, važno je istaknuti oborinske odvodnje koje su do sada bile u jednom mješovitom sustavu koji nije kvalitetno ni funkcionirao, da ćemo sad dobiti i taj dio unutar samog projekta. Tu bi još istaknuo da grad sufinancira u iznosu već od kada je potpisan projekt kroz neke dvije godine više od 600.000 eura vlastitim sredstvima. Nismo se zaduživali. Smatramo da ćemo do kraja provedbe ovoga projekta koje očekujemo da se i završi, da se ne zadužujemo. To je jedna razina, nazovimo, lokalne priče. Ja bih želio istaknuti ovom prilikom i strateške projekte koje Vlada Republike Hrvatske provodi na području grada. To je završena, nedavno useljena zgrada policijske postaje, PGP-a Imotski. Sada ovim trenucima su negdje pri kraju radovi ili do kraja ove godine nove zgrade Centra za socijalnu skrb. Isto tako, Hrvatske ceste rade na dva kvalitetna projekta, vrlo važna za grad Imotski, to je rotor Vukadinović i nogostup od rotora Vukadinović do samoga ulaza u grad. No, to je onaj samo dio ovih projekata i želio bih još iskoristiti priliku da istaknem završetak stanova za braniteljsku populaciju koje smo završili prije nekih godinu i pol dana od strane Ministarstva hrvatskih branitelja. Tako da je i ta priča i za nas. Da, eto, nas zapravo i zanima ta cestovna infrastruktura. O tome ćemo naravno u našoj današnjoj emisiji govoriti, ali sami se sada istaknuli i tema stanovi. Odmah to vuče sljedeće pitanje. Mlade obitelji, život u Imotskom, pa doista što reći? Evo, vraćaju li se obitelji, ostaju li mlade obitelji u Imotskom i kakav to zapravo život očekuju na tom području? Pa vidite, svi pokazatelji od Zavoda za statistiku i evo, brojno upisani prvašića ove godine 22 više nego prošle godine, broj novorođene djece je u stalnom porastu. Tako da smatramo da odgovornom politikom, demografskim mjerama koje provodimo na području grada, osiguravamo taj prvi korak i naravno smještaj djece u gradski vrtić. Taj dio je još ostao pred nama kojeg rješavamo, pa mogu reći, kroz jedan javni poziv gdje smo gledali koliko je naših građana zainteresirano za posao u stanogradnju. Tako da ulažemo u taj dio na način da novim prostornim planom će se otvoriti lokacije na kojima namjeravamo graditi određeni broj takvih stanova. Isto tako planiramo u narednom periodu, u idućoj godini, pokušati doći do zemljišta na području grada koje grad nije vlasnik kako bi gradili upravo puno veći broj takvih stanova. Obzirom da grad Imotski je sve više privlača ne samo za poduzetnike, ne samo za turiste, mi širimo novim prostornim planom i poduzetničku zonu, tako da dosta velik broj naših sugrađana, naravno što nam jako drago, se vraća i djeca se rađaju i grad Imotski postaje ugodno mjesto za život i naravno da ćemo i dalje ustrajati
na kvalitetnom radu. Da, to je lijepo čuti. Grad Imotski, ugodno mjesto za život. Evo, govorimo o mladim obiteljima, o životu u Imotskom. To sada povlači pitanje i vrtića i škola. Možete, evo, i nama je poznata informacija, povećan broj prvašića. To je ono zapravo ta informacija koju željno očekujemo svake godine na početku zapravo školske godine. Pa vidite, kad Hrvatski zavod za statistiku objavi podatak da je grad Imotski po broju novorođeni treći u Republici Hrvatskoj, i mi se iznenadimo. No to je, nije slučajno, jer to je višegodišnji plod našeg rada, obzirom da znatna sredstva iz proračuna isplaćujemo za novorođenčad. I na to ćemo ustrajati. Druga stvar je da svako drugo dijete upisano u vrtić plaća polovicu cijene vrtića i treće i iduće je vrtić besplatan. Cijenu samog vrtića nismo podizali više od 10 godina. Znači, da ćemo i dalje ostaviti tu cijenu, to je velik trošak za gradski proračun, no odgovornim upravljanjem gradskim proračunom sredstva se i pronađu i pravilnom raspodjelom uspijemo i to riješiti. Same škole, nakon samih vrtića, evo, sam taj sadržaj i onako određena uređenja, evo, što možemo možda i po tom pitanju očekivati? Da. Grad Imotski nije osnivač škola. Splitsko-dalmatinska županija je osnivač, no grad Imotski uz grad Kaštela, uz pilot projekt produženo boravka u osnovnim školama, mi sufinanciramo učiteljice, isto tako topli obrok koji se kuha u obrtničkoj školi, tako da imamo jednu pozitivnu priču da djeca u srednjim školama kuhaju za ovu malu djecu. To je ta suradnja koja se traži. To je ta suradnja i to me jako veseli. Mi već nekoliko godina taj produženi boravak sufinanciramo i nastavit ćemo i dalje jer vidimo povećan broj upisane djece, da roditeljima je to jako, jako dobro prihvaćeno. Šta bih rekao dalje, šta nam nedostaje? Nedostaje nam sportska infrastruktura. Baš da me to i zanima. Djeca i njihov sadržaj, evo, što mi možemo ponuditi? Pa evo, zbilja, mene je, u Imotskom se događa jedna bizarna situacija. Nakon podjele škola na dvije škole, nekad je bila jedna škola Stjepan Radić, podijeljena je na dvije škole Vergilije Perić i Stjepan Radić. Kod imovinsko-pravnih odnosa došlo je do sudskog spora. Evo ga, došlo je do sudske zabilježbe i škole se tuže za uknjižbu zemljišta. Ja i ovom prilikom apeliram i na ravnatelje škola da se urazume, da sjednu za stol. Niz sastanaka sam održao sa ravnateljima. Naravno da sam išao prema osnivačima i same osnivače da na jedan način i s njihove strane reagiraju kako bi našli zajednički interes, a to je gradnja školske sportske dvorane koju imamo polivalentnu za nekih stotinjak djece. Mi imamo oko 1000 djece u te dvije škole. Zašto je to važno i zašto to ističem? Jer prvo će sve financijske omotnice, sudski sporovi su tako dugotrajni. Ne želim da djeca pate, evo, grad Imotski u svakom slučaju bi pripremio i projektnu dokumentaciju vezano za samo građenje, a onda naravno kod prijave da osnivač sam se baci na posao kako bi prijavio taj projekt gradnje dvorane. Da, tu je zapravo i vaš apel, ali s druge strane očekujete li uopće dogovor i uopće neki pozitivan razvoj ove situacije? Pa mislim da je to nužno, jer škola ne pripada ravnatelju, ni školskom odboru, ni pripada gradu. To je interes naše djece. Ako mi zanemarimo interese škole da nešto bude vlastito, škola je društvena ustanova koja skrbi o pedagoškom i obrazovnom radu naše djece i naravno zdravo okruženje. Ako naša djeca treniraju po zimi vani na otvorenome, naše osnovne škole, radi se osnovni, ne o srednjim školama, onda to nije dobro. Evo, sjećam se zapravo da se vratimo malo detaljnije na samu tu temu. Svečana sjednica grada Imotskog proslava blagdana gospoda Anđela. Pa ono što ste vi u svom prigodnom govoru istaknuli, sve je nekako bilo vezano za temu demografije. I to je ono gdje je Imotski nekako sve te svoje snage i sile želi uprijeti u smjeru poticanja dobro u života u Imotskom i demografija zauzima glavno mjesto. Demografski grad Imotski u ovom trenutku, što biste rekli? Pa ja vam to mogu reći iz osobnog iskustva, obzirom da sam roditelj, otac petero djece, znam dok
kad se djeca odgajaju od malih nogu, znam koji je to teret za majku, koji je to teret za obitelj, da je lokalna samouprava država i lokalna samouprava nužna skrbiti o našim obiteljima. Bilo to kroz dječji doplatak, bilo to kroz infrastrukturne projekte koji su važni, kao što je za ovu najmlađu dobu upisi u vrtić, kvalitetne objekte. Grad Imotski je uložio više milijunske iznose u obnavljanje tih vrtićkih i soba i objekata i fasada i krovova. Stalno ulažemo u kvalitetu smještaja naše djece i naravno i prehrane, pristupa, dalje prijevoza djece. Grad Imotski osigurava besplatan prijevoz naših svih osnovnoškolaca i ovaj dio drugi sufinancira sa državom. Tako da kvalitetan primjer, mislim, grad Imotski već dugi niz godina provodi po pitanju najmlađih. Sad bi se vratio, šta sam mislio sa ovim obiteljskim, to je da majka, ako ima jedno dijete ili obitelj, ako ima jedno ili više djece, ako ima određeni iznos novaca državnog proračuna, a lokalna samouprava ne samo što osigurava i prijevoz i preškolske ustanove, nego osigurava i dodatna sredstva kako bi im zbilja pomogli u njihovom odgoju, znači u njihovom odrastanju, da cijel jedna majka procesu ne žuri odmah na posao, da može ostati i godinu, dvije dana na porodiljnome, da grad Imotski sufinancira, da donekle pomogne da ta djeca mogu odrastati u zdravom okruženju, u jednoj sigurnosti, jer obitelj je funkcionalna zbog više stvari, ne samo zbog odnosa roditelja, nego i društva kako utječe. To je obrazovno, odnosno to je čelnik lokalne samouprave, što mora svakako biti. Ono što je zanimljivo istaknuti, evo, grad Imotski baš ima prava govoriti o ovoj temi, jer vama se ljudi vraćaju. I to je ono što zapravo možda bismo trebali naglasiti kada je demografija u pitanju. Pa da, mi imamo sve više i više upita kad se obitelji vraćaju u Imotski po pitanju upisa u školu ili u vrtić, da li ima mjesta. Ključno je radna mjesta. Nama zbilja su radna mjesta trend sezonskog rada u turizmu je ok, to je nešto dobro, ali to traje samo preko ljeta. Dalje je velik broj iznajmljivača u turizmu na području grada Imotskog i susjednih općina, novih objekata. Sve to iziskuje jednu i veći broj radne snage, bilo u gradnji, bilo u održavanju, bilo u nekom drugom vidu kvalitetnog rada. Vidimo da je to dobro i bit će još bolje, jer mi te brojke ćemo vući nakon određeni broj godina. Meni je drago da Imotski izašao iz one slike nekoga sivila koje se kroz politiku, kroz nekakav medijski prostor provlačilo godinama kao grad u kome nije dobro živjeti, grad koji ne nudi budućnost. Koji vama to bio pritisak? Ipak treba izaći iz te određene slike koju ste, evo, i sami sada kazali, doista je postojala. Pa naravno, to i je bio razlog od mog uključivanja u politiku, jer smatra, nisam se politikom nikad bavio, vodio sam udrugu Imotskih Sokolova, pokrenuo sam koordinaciju braniteljskih udruga na području grada Imotskog, to mi je bio kao nekakav uvod i onda sam vidio niz stvari koje po meni nisu bile dobre. Smatrao sam da se kvalitetnim i odgovornim radom unutar lokalne samouprave može puno postići. I to ali nije bilo jednostavno. Pa nije jednostavno. Zbilja je potreban i dugi niz godina. Evo, ja mogu sad govoriti unazad za 6 godina, obzirom da sam 6 godina na ovoj poziciji, da su sad vidljivi određeni rezultati i spremni projekti koje planiramo prijaviti u idućim razdobljima. Evo, uz sve te neke određene prepreke i izazove, tu je naravno i pomoć. A onu pomoć koju treba istaknuti, tu su ugovori lokalnim zajednicama koji su dodijeljeni zapravo nedavno od strane ministarstva Splitsko-dalmatinskoj županiji i naravno Šibensko-kninskoj županiji. Ono što ide gradu Imotskom, pa evo da zapravo i naglasimo te neke određene brojeve, 700.000 € za rekonstrukciju tržnice i naravno dodatnih 35.000 € za modernizaciju javne rasvjete. Evo, dobra vijest zapravo u kolovozu. Pa da. Pa evo, mi smo pripremili projekt modernizacije i rasvjete prije nekoliko godina, isto tako tržnice, rekonstrukcije. Drago mi je da smo uspjeli dobiti ta sredstva. No, ovdje bih želio istaknuti sam proces
koji je vodio prema tome moj angažman u Zagrebu kao saborskog zastupnika, obzirom da mi je puno lakše bilo komunicirati ne samo sa vladom, nego i resornim ministrima po tom pitanju, da je urodio plodom. Tako što, znači da ne samo grad Imotski što dobija novce za rekonstrukciju gradske tržnice i dodatnu rekonstrukciju, modernizaciju javne rasvjete, već šestu fazu radimo, negdje je to i pre kraju, kroz nekih godinu dana, da i naše susjedne općine dobijaju. Ključni problem je bio upravo upis djece u vrtić na području njihove općina. Oni su sada koji su tražili to, koji su željeli dobili ta sredstva. Ja bih zahvalio premijeru, obzirom da smo ciljano išli u smjeru da dobijemo poput zakona o otocima, zakona razvojni sporazum sjevera, revitalizacija Slavonije, Baranje. Tako da smo mi sličan dobili program unutar proračuna Vlade Republike Hrvatske, Ministarstva financija, što je stavka koja će stati u narednim godinama. Ona se može povećavati, a mi moramo pripremati kvalitetne projekte i to je u biti je ona suština revitalizacije društvene, gospodarske, Dalmatinske zagore uz pomoć Vlade Republike Hrvatske. Baš da ću to dodati da sve skupa ulazi u tu temu poticanja gospodarske i društvene revitalizacije Dalmatinske zagore, a to je zapravo jedan i ovako sporiji proces. Mi znamo što Dalmatinska zagora nudi, što u ovom društvenom, gospodarskom, ali i turističkom smislu, ali naravno za sve to treba vremena. Uz ovu temu treba nužno naglasiti novost koja evo nije stigla stati u prvi dio našeg razgovora. Geopark Imotski, Biokovo Imotska jezera, pa UNESCO je ušao u cijelu tu priču, a o tome ćemo naravno gradonačelniče u nastavku naše emisije. Poštovani gledatelji, slijedi kratka pauza i ubrzo se vraćamo natrag u Poteštac. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Voda s kisikom. Snaga prirode. Uf. Poštovani gledatelji, evo nas ponovno natrag u emisiji Poteštat. Današnja tema razgovora, kvaliteta života u gradu Imotskom. Pa gradonačelniče, nastavljamo gdje smo stali. Jedna velika vijest, informacija, Geopark Biokovo Imotska jezera. UNESCO je ušao u samu tu priču, priznanje UNESCO-ovo, pa to mijenja zapravo cijelu turističku sliku i viziju ovog dijela Splitsko-dalmatinske županije. Pa ja sam izuzetno ponosan. Žao mi je što je to nekako prošlo ispod radara. Mislim da smo u taj dan prije ili na isti dan postavljali rasvjetu na Gospinom docu, što je bio puno veći i značajniji dio priče za nas gore lokalce. Tako da Geopark je popraćen dobrim dijelom s nacionalne razine, no samo značenje Geoparka i zašto smo išli u tom smjeru već 2018. godine, jer smo prepoznali, obzirom da smo radili sa konzultantima koji se bavili sličnim temama, prezentacija lokalnih proizvoda, lokalne destinacije, kako sve to ukomponirati, izići vani, obzirom da
velike destinacije, kao što poznate, prepoznate u svijetu, teško je doći do tih razina. Vidjeli smo da je to jedna od mogućnosti za snažan razvoj lokalne zajednice upravo pod okriljem UNESCO-a. Trajalo je, evo, nekih 6 godina. Prve novce koje smo dobili u proračun, onaj višak, smo upravo uložili u tom smjeru kroz geološka istraživanja, kroz pripremu same prijave. Uvjetovano je bilo da idemo sa Parkom prirode Biokovo, jer smo u početku mislili da idemo sami sa našim jezerima. Tako da očekujemo u narednim godinama, pazite, mi smo 3. geopark u Republici Hrvatskoj, mislim da susjedne zemlje imaju 1 ili 2 u okruženju, neke veće zemlje imaju i više, no mi smo na mapi UNESCO-a, geoparka, biološke, geološke raznolikosti, autohtonosti, proizvoda, života i svega ostalo što će privući znatan broj novih posjetitelja, kao i istraživača, jer da se to skupa sa sobom povlači zapravo. Cilj nam je, obzirom da Crveno jezero nije dovoljno još istraženo, da mi imamo gore čovječu ribicu koja stalno obitava na određenim lokacijama, sami evaluator kad su došli na područje grada da malo pogledaju destinaciju, vidjeli su čovječu ribicu pa su se zamislili, pa čekajte malo, jeste vi to sastavili, ona stvarno tu je izišla. Iz... Pitanje, provlači se pitanje koliko mi znamo te svoje vlastite atrakcije iskoristiti u turističkom smislu. A evo, kažemo, turisti i dolazak u Imotski, pa znamo i podatak da raste broj kuća za odmor. Vaš neki dojam, zaključak, ma što to zapravo turisti žele vidjeti ako se odluče za Imotsku krajinu? Što to Imotski može ponuditi? Evo, geopark ulazi sada u tu kategoriju, sam taj sadržaj. Geopark je ono, UNESCO je brand i on će nama otvoriti tu širu priču da iskačemo negdje, kao ono, kao isto što iskače na portalima. Nekim dodatnim stranicama. Dodatne stranice, evo, to je nešto jako lijepo. Smatramo da je ključno naša jezera, Crveno i Modro jezero, šta bi za daljnji razvoj značilo uz, naravno, angažman naših sugrađana koji vide tu priliku i mogućnost za dodatno. To vam nisu neki veliki novci da će se sada gore priliti ogroman novac. Međutim, to je dobro za naše sugrađane da popune kućni budžet, da mogu, evo, kroz taj vid prihoda lagodnije živjeti. Mi kao lokalna zajednica moramo svakako osigurati komunalnu infrastrukturu. To je u prvom redu jedan od najvažnijih naših ciljeva, strateški dugoročnik, izgradnja prometnice Zagvozd-Imotski, koja bi povezivala ne samo područje grada i susjednih općina, nego i Bosnu i Hercegovinu. Jer mi bilježimo ogroman broj vozila na prometnicama preko grada, tako da sami nekakvim prometnim rješenjima koje se sada u fazi izrade i budućoj prometnici će puno lakše omogućiti dolazak tih gostiju. I naravno, mi smo udaljeni od mora nekih 20 minuta, tako da iz Imotskog do Brela ili Baške vode maksimalno 30 minuta si na plaži. I to je onaj dio kojeg su turisti prepoznali, kuće za odmor, bazeni, gastronomija, vinarije male, mi imamo dosta malih vinarija, mi imamo ljetne manifestacije, imamo cikloturizam. To su ti neki novi trendovi koji se pojavljuju, da? I sad ljudi to vole. Izbilja grad želim učiniti ne samo sa uređenje hortikulturom, da grad je čist, grad mora biti miran, siguran, grad mora biti pitom, kako bi mi rekli, da bude, jer sve recenzije koje dolaze baš naglašavaju, odnosno iskače taj dio gostoljubivosti. Evo kažete, sami grad mora biti čist, pa je li doista čist? Evo, gradovi i općine diljem županije, pa muka se muči sa samim otpadom, tema gospodarenja otpadom, evo kako to u Imotskom izgleda? Pa vidite, mi na području grada imamo jednu sreću ili nesreću da imamo odlagalište koje je više od 40 i nešto godina na području grada, kojeg po projektu trebamo svakako i programu ministarstva zatvoriti nakon što se otvori Lećevica. Stalno smo u fazi i zasipanja, održavanja, to je uređeno odlagalište, imamo vlastitu firmu koja prikuplja otpad, no to sve nije dovoljno obzirom da je grad čistije. Ja sam zbilja zadovoljan sa svojim komunalnim društvom koje održava grad, da sve one manifestacije i veći broj pristiglih turista, da nama jutri kante nisu pune otpada, da se to kupi rano, da se kupi ili naveče kasno, da se grad dodatno uređuje kako bi u svakom trenutku zbilja bio
uređen grad i pokazao se u najboljem svjetlu. No, samo održivo gospodarenje otpadom, vi svakako mislite na odvojeno prikupljanje otpada, tu nismo postigli... osvještenost, da? Naravno, mi nismo dostigli tu razinu kako imaju naši sjeverni gradovi u području Međimurja ili otoka Krka. Boravio sam gori, gledao sam na koji način, smatram da i mi trebamo ići u tom smjeru, to je najbolji smjer. Ono što sada radimo svakako nije dovoljno, ali evo, u budućnosti ćemo sigurno, kroz primjere dobrih praksi, evo sigurno naši građani će se odlučiti. Da će ta ekološka svijest ipak podići. Jasno, jasno. Sezona 2023. ova sada već polako dolazi kraju. Jesi li zadovoljni? Sami ti brojevi, što kaže statistika i naravno kako i sami vidite taj razvoj ruralnog turizma, posebno na području Imotske krajine? Pa vidite, ja znam često reći na ovakva pitanja, bilo na sjednicama gradskog vijeća, da odgovorim jučer sam bio, pa mi kaže, evo, kad si ti jučer, često prošetam po gradu, bilo na večer, bilo jutri, razgovaram sa našim dečkima, bilo onima koji rade na prikupljanju otpada, bilo oni koji rade na naplati. Da se znate iz prve ruke zapravo. Iz prve ruke kako nas doživljavaju turisti, šta nije dobro, evo, na šta se žale. I onda dobijem prve informacije, zadovoljni su sa čistoćom grada, zadovoljni su sa samim smještajem, gostoljubivost na prvom mjestu ističu i fascinirani su jezerima. I oni koji dođu na jedan dan, u pravilu ostaju puno više dana. Zbilja je grad, evo, Imotski, mjesto gdje se može ugodno odmoriti nakon, evo, životnih nekakvih. Svih određenih izazova i poteškoća, naravno što u svakodnevnici imamo. Da. Kad smo kod turističke slike i turizma i svega toga što nama turizam donosi, ipak uvijek kažemo nekako živimo od turizma, to naravno tako sada trenutačno izgleda, ali prijateljska ta povelja koja povezuje Imotski i Dubrovnik, pa što reći, što to donosi i Imotskom? Da se sad ne bi naši prijatelji, gradovi prijatelji naljutili, ja moram svakako istaknuti i grad Vukovar, grad Bjelovar, grad Zadar, Obrovac i grad Dubrovnik. Ovo je sad jedna friška povelja, ali tako ova zadnja? Ovo je zadnja. Odnosno, ne zadnja, nego jedna u nizu. Ja se nadam da ćemo takav i suradnju ostvariti sa drugim gradovima. Grad Dubrovnik je zbilja grad koji je povezan, pa samo naselje Imotica izlazi iz te riječi nekakvih migracija stanovništva povezano sa gradom Imotskim. Ne samo ovaj zadnji najsvježiji dio naše povijesti, domovinski rat i koliko su Imoćani doprinijeli u oslobađanju juga Hrvatske, to je znano svima i mlađima i starijima. Željeli smo kroz ovaj vid povelje koju smo potpisali napraviti jedan novi oblik suradnje, da ne bude samo Imoćani su ratovali 1476. pa nekih još idući 1990. nego da taj vid suradnje upravo usmjerimo na društvenom, kulturnom, sportskom i svim ostalim segmentima društva i naših interesa između dva grada. 1.10. U prvom redu bi to istaknuo, gradska glazba Puhački orkestar grada Imotskog će biti u gradu Dubrovniku sa svojim koncertom. Tako da će ja svakako ići dolje. Za dan grada su njihov folklor je bio u gradu, bio je gradonačelnik. Mi se često evo, čujemo, družimo se, kolege smo u saboru. Mislim da možemo puno učiti od grada Dubrovnika, razmjenjivati iskustva i isto tako da mogu doprinijeti razvoju samoga grada Imotskoga. To bi tako i trebalo biti. Evo, u ovom odgovoru sada ste naravno istaknuli ono što mi je zapalo za uho, braniteljske teme. Pa nemojmo izostaviti kada su branitelji u pitanju i samo Aržano, evo, memorialni centar Josip Jović je otvoren. Branitelji nama u različitim reportažama, prilozima znaju glasno istaknuti, ne želimo pasti u zaborav. Evo, odnos Imotskog, grada Imotskog općenito prema braniteljskim udruženjima, udrugama i njihovim temama. Pa vidite, mi proračunska sredstva praktički definiramo, možda ne mogu reći za sve udruge, ali ove veće udruge koje okupljaju veći broj članova, u iznosima kad oni ponekad ne povuku sva sredstva, znači da planiramo dovoljna sredstva za njihove programe.
Naš oblik suradnje je jako dobar, obzirom da dolazim iz te populacije, znam tu njihovu problematiku, znam kako je meni bilo voditi udrugu iz prve ruke, tako na s ove pozicije i u potpunosti razumijem. Imamo jako dobru suradnju, često se družimo, to su moji prijatelji u konačnici. I evo, kažete, to su zapravo vaši prijatelji, općenito možda gledano. Evo, svijest društva, odnos društva prema braniteljskim temama. Sjetimo li se tih određenih tema samo kada su određene obljetnice? Pa to se želi često provući kroz medijski prostor. Ja bih zahvalio i ovom prilikom ministru hrvatskih branitelja Tomi Medvedu koji je pokazao zbilja jedan ogroman napor da se zgrade koje su bile započete prije nekih 20 ili 20 više godina u gradu Imotskom se završe, da se u potpunosti smjeste naši branitelji da dobiju primjereno mjesto za svoju obitelj i za vlastiti život. Šta bi još tu istaknuo kod njihovih potreba, one su, zbilja nisu zahtjevne, to su obilježavanje obljetnica, pomoć kroz njihove nekakve potreba životnih vezano za veteranski centar koji je otvoren u Sinju, evo, budem često u komunikaciji za te potrebe. Isto tako bi, što se tiče ne samo socijalne, nego zdravstvene skrbi, mogu reći da grad Imotski ima i palijativnu skrb, da imamo stacionar, tako da i ovaj dio, ne samo za braniteljsku, nego za naše starije, šta je nužno izgraditi gradu Imotskom, pripremili smo lokacijsku dozvolu za projekt budućeg staračkog doma. To je nešto što je jako važno, to guramo kroz Ministarstvo socijalne politike, odnosno Ministarstvo rada. Tako da očekujemo u narednom periodu evo, da mogu izići vani sa gotovim projektom i naravno reći koliki broj će biti kapacitet toga budućega doma za umirovljenike. Grad Imotski zbilja skrbi od najmlađih do najstarijih. Pokušavamo da najkvalitetniji mogući način da ostavimo onima koji dolaze, bilo to strane politike ili novi naraštajima, jedan uređeni grad i primjer dobrog, kvalitetnog, odgovornog upravljanja gradom. Da, kad kažete odgovorno upravljanje gradom, pa vrijedi i temu osoba s invaliditetom uključiti u ovo sve. Evo, spomenuli smo umirovljenike i tu zadovoljavajuću kvalitetu života u Imotskom. Osobe s invaliditetom nisu zaboravljene. Evo, ta pristupačnost i rad na toj pristupačnosti koju naravno ocjenu dajete svom gradu. Pa vidite, nedavno je bilo, mislim prošle godine u medijima objavljeno da je u gradski vrtić zaposlena jedna invalidna osoba, jedna mlada curica. To su te pozitivne priče. To je ta pozitivna priča. Ja mogu reći evo večera s vama da smo zaposlili još jednu djevojčicu u dječji vrtić i isto tako da je grad Imotski zaposlio 100% invalida. Mislim da je Slobodna Dalmacija imala članak. Tako da me veseli svima nama na radost, naš Josip koji radi u gradu, evo da evo i drugi gradovi rade po istom modelu, jer gledajući neke druge gradove ili informirajući se u ministarstvu, rekli su mi ono, Ivane, pazite na broj od 21 zaposlene u samom gradu, da imate jednog invalida, odnosno ukupno broja imate i troje, to je zbilja ono respektabilno, no to nije dovoljno u konačnici. Mi moramo se jednostavno otvoriti i tražiti bilo kakve mogućnosti da ta djeca, isto kao što smo otvorili podružnicu Maestrala u Imotskom, naravno grad Imotski je omogućio prostorije, bili smo partneri, tako da uključivost, disfunkcionalnost nekakva, ne bi sad htio koristiti nekakve pojmove pa da ne bi se dobro izrazio, ali gdje je potreba da budemo stručno da bude to i prisutno na terenu. Da. Da, ono što kažete i sami jednostavno, to je ono nužno cijeloj toj priči situaciji. Treba pružiti ljudima posao. Posebno evo, kada smo sad rekli osobe s invaliditetom, ne bi smjele te osobe biti na samoj margini društva, a Imotski primjer da se ipak može ono pozitivno učiniti. Naravno, nadalje gledano pristupačnost grada, evo, što može se i po tom pitanju, koliko je taj grad prilagodljiv i toj temi?
kako naravno omogućiti da ta kvaliteta života bude i njima nekako na višem nivou? Dobro, još sam ovdje izostavio reći da grad Imotski sufinancira asistente u nastavi. To ona nikad nije ograničeno. Evo, svaki put se odazovemo školama ako imaju takve potrebe. Za sami pristup invalidima grad Imotski je prije 2 godine ili nepune 2 godine prohodnost do gradskog glavnog trga omogućuje invalidnim osobama koji kroz izgradnju rampa. No, to svakako nije dovoljno. Grad Imotski je grad na gori, grad Imotski je punska linija. Tako je, ipak je ovoga drugačiji pristup. Malo je otežano pristup. Inače kretanje, tako da smo, evo, bar što se tiče pristupa, evo, i banci, starijima, invalidnim osobama, glavnom gradskom trgu, pa evo pogledi na Modro i Crveno jezero s nekakvih točaka, da je vidljivo i osobama sa invalidnosti. Da, u cijeloj ovoj priči i našem današnjem razgovoru, pa vratimo se na projekte koji su nam vidljivi, možda zove neke veće i manje, koje možda i ne vidimo, ali što nam upadne ovako odmah u oko čim dođemo na ulaz grada. Pa eto, već smo u početku razgovora istaknuli najvrijednije, pa smo rekli da ćemo se vratiti na ono što slijedi kada je cestovna infrastruktura u pitanju. Što možda još nismo istaknuli? Evo, krenuli smo s aglomeracijom, nismo recimo proširenje groblja istaknula. To sve su to zapravo te neke teme koje upadaju u kategoriju strateških projekata. Da, pa jasno, evo, mi smo pokrenuli projekt gradnje, odnosno proširenja gradskog groblja već prije neke 2 godine ili nešto malo više. Očekujemo u narednim mjesecima završetak tih grobnica. Radi se o 124 zemlje i 40 zidnih grobnica, to nije dovoljno. Mi već planiramo u drugoj fazi svakako proširi za jedan još dio, postoji mogućnost dodatnih grobnica. Radi se o jednom jako kvalitetnom projektu, zbilja je kvalitetno odrađen. Evo, mislim da će grad Imotski i svi naši sugrađani biti radosni kad se sam projekt završi. Što se tiče same infrastrukture, ovo smo spomenuli, druge projekte, mi smo u pripremi glavnog projekta izgradnje gradskog bazena, to čemu kojemo kroz narednih nekoliko dana da bude sprema glavnih projekta koji bi išao na dozvole. Bazen će biti prebačen kroz nekoliko dana u grad Imotski, osigurali smo skladišni prostor. Tako da negdje na proljeće kad krenemo kroz papirnati, završimo ovaj dio naravno uvjeta, da ćemo krenuti u postupak javne nabave da izgradimo sami bazen. Radovi na rotoru, reakcije građana? Pa vidite, to je jedna priča koja je jako duga, ali mislim da ćemo je zaboraviti čim završi, obzirom da... Dobro, to tako inače i bude, da. Pa projekt je zbilja bio kompleksan, obzirom da se radilo obiteljskim kućama. Jako teško je ući u privatni prostor, pogotovo ako se živi unutra. I razumljivo da je to išlo jako teško. I burne reakcije onda i ne čude. I burne reakcije građana. I naravno, došli smo u period ljetnih odmora, došli smo povećano prometa kad su krenulo u radove. Tako da radovi idu sada jako dobro, da se očekuje negdje do Božića da će biti gotovi i onda naravno zaboravit ćemo sve ovo što je bilo iza nas. Da, nadamo se da će doista na kraju krajeva tako i biti. Evo, naravno, nova zgrada Imotske policije, u uvodu smo se dotaknuli i 4 godine, 5 milijuna eura same vrijednosti, sve su to projekti koje Imotski doista zaslužuje. Pa da, ja želim često... Ističem, ne da želim, nego ističem da je to prvi onaj ozbiljniji projekt kojeg smo pokrenuli kad sam došao na dužnost gradonačelnika, da je jako dobro bio prihvaćen u ministarstvu, u MUP-u i da smo ga, evo, hvala Bogu, uspjeli privesti do kraja. Nažalost, bio sam spriječen da nisam mogao biti na samom danu otvaranja zbog obaveza u Zagrebu. Ali me veseli da je otvoren i da naši sugrađani imaju kvalitetan prostor za korištenje usluga policije, a isto tako sami djelatnici policije kojeg broj više od 300 djelatnika radi u PGP u Imotskom, da imaju kvalitetne prostorije i naravno osigura i parkirni prostor za njih. Ne, kad spominjemo policiju, pa ne možemo proći i bez vatrogasaca. Oprema, podrška njima... Kako stojite, naravno, i s tom temom?
Grad Imotski je trenutno u postupku dodjele zemljišta za gradnju buduće zgrade javno-vatrogasne postrojbe. Mi smo imali nekakve inicijalne ponude za sami projekt gradnje. Radi se o tipskim projektima koji jako brzo idu vani na uvjete, dobiju se dozvole, nisu nekakvi iznosi, no nama nedostaje prostor, nedostaje nam zemljište. U državnom vlasništvu postoji određena lokacija koja je jako kvalitetna za takvu vrstu objekta. Što se tiče dosadašnjeg ulaganja, grad Imotski, obzirom da je osnivač javne vatrogasne i da se na području grada nalazi dobrovoljno vatrogasno društvo, financira u sklopu zakonskih okvira i jedne i druge. To su dosta velika sredstva. Grad Imotski je, otkad sam gradonačelnik, nabavio jedno interventno novo vozilo. Isto tako kupili smo autoljestve koje prije nisu bile u gradu propisane zakonom za gašenje visokih objekata. Tako da naša javna vatrogasna postrojba i DVD djeluje u istoj zgradi, u jednom skučenom prostoru. Potrebno je i izvući iz centra, bar jedne, napraviti novaj objekat kako bi oni mogli kvalitetno pružati uslugu našim građanima. I naravno, za sam kraj, uz sve spomenuto slijedi kreiranje proračuna za sljedeću godinu. Evo, vaš dojam, stav, što možemo očekivati da će i biti na papir? Pa ja se nadam, obzirom na one projekte koje planiramo prijaviti do kraja godine, da će on biti puno veći od ovih 9 milijuna koje smo planirali za ovu godinu. Jer sami projekt interpretacijskog centra je više od 6 milijuna eura, tako ukoliko taj naš projekt prođe koji je spreman, da će biti puno više i podignut i proračun planiran. Naravno, što na kraju za sve zaokružiti? Rekli ste u početku, grad Imotski poželjno mjesto za život, pa evo, gradonačelniče, nadam se da će tako i ostati i da ćete nastaviti tom pozitivnom, zacrtanom smjeru. Hvala na gostovanju. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, polako smo došli do kraja još jednog izdanja emisije Po Teštatu. Gostim je bio gradonačelnik grada Imotskog, gospodin Ivan Budalić. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav!